Danas sam sasvim slučajno saznala da je svjetski dan cimet rolica, a ovo slatko pecivo s cimetom potječe iz Švedske. Vrlo su popularne i u Americi, a i kod nas. Nema boljeg nego kada nam kuća zamiriši po svježe pečenom tijestu i cimetu. U zimskim danima ih posebno volimo jesti uz neki topli napitak. Jeste li probali cimet rolice? Zamjesite podatno tijesto i ostavite ga oko sat vremena da se diže. Zatim tijesto razvaljajte, premažite otopljenim maslacem i pospite mješavinom šećera i cimeta. Pažljivo zarolajte i režite rolice nožem ili koncem kako biste dobili lijepi rez. Pecite rolice na 170 stupnjeva oko pola sata. Pripazite da vam ne izgori. Za premaz miksajte krem sir, šećer i žlicu slatkog vrhnja i prohlađene pečene rolice premažite pripremljenom smjesom. Cijela kuća će vam mirisati na cimet, a teško da ćete moći pojesti samo jednu cimet rolicu.